kratko komentirati ovu odluku istražnog suca da idu u pritvor? Ne bih komentirao. To je jedna od standardnih odluka koje se donose i to sud ima uvida. Gospodine Kovačević, vi niste... Zbog čega onda SDP traži ostavku? Mene osobno uopće ne zanima kaznena odgovornost gospodina Polančeca ili bilo koga drugoga u ovoj priči. Riječ je o politici. Riječ je o političkoj odgovornosti ljudi, konkretno potpredsjednika Polančeca, koji je resorno odgovoran. On je odgovoran za stanje u brodogradnji, u mirovinskom sustavu, u Podravci, u HEP-u, u INI. Dakle, riječ je o jednom velikom broju slučajeva koji neki od njih, posebice ovaj zadnji, podsjećaju na nastavak one krive poruke iz pretvorbe i privatizacije. Mi smo i vlada i oporba smo dali prijedlog ustavne promjene o zabrani, odnosno o nezastarijevanju kaznenih djela u pretvorbi i privatizaciji, kao šaljemo neku lijepu poruku. Međutim, što je ovo? Ovo je nastavak pretvorbenog kriminala drugim sredstvima. I mislim da je konačno vrijeme za neku, ja to zovem, novu pravednost, koja podrazumijeva povratak morala u politiku, koja podrazumijeva kulturu odgovornosti. Ja ne želim reći da je potpredsjednik vlade kriminalac. To nije ni optužen, niti je to moja namjera. Ali on odgovoran je jer je na čelu resora koji očito... Dakle, zapovjedna odgovornost. Ne samo zapovjedna odgovornost. Pazite, koliki su ljudi ostali i ostaće bez posla upravo zbog ovakve politike kod koje nema odgovornosti. Profesor. Evo, ja moram reći da teško mogu prihvatiti usporedbu nogometnog trenera sa potpredsjednikom vlade odgovornim za gospodarstvo. Nije tu čak riječ ni u pitanju odgovornosti menadžmenta. To je riječ o odgovornosti politike. Politike koja objektivno upravlja resursima, politike koja je nakon što je provela onu pretvorbu i privatizaciju izgubila oko 400.000 radnih mjesta, negdje oko 4 milijarde je smanjen temeljni kapital. Znamo sve što se događalo. Sad ponovo dopustila nešto što je nastavak onoga drugim sredstvima. Nemojmo izgubiti iz vida na što sumnja Državno odvjetništvo. Državno odvjetništvo sumnja argumentirano, sud je to utvrdio kao osnovanu sumnju, da je netko kupovao za sebe dionice novcem kompanije, tuđim novcem. Prema tome nije to igra nogometna, niti je položaj trenera, riječ je o suštinskoj odgovornosti. Ljudi koji su u vladi, ljudi koji su u politici nose odgovornost za sudbine tisuća ljudi. I ono što mislim da je sad... Dobro, ali biti malo pravedni, jedan primjer sam htjela dati. Budimo pravedni, jer uvijek ima razumijevanja i za menadžere, i za političare, ali za oni koji snose posljedice, za njih nikad nema. Dobro, ali ja se recimo sjećam se afere Maestro, se dogodila velika afera i tražila se glava Polančecova s obzirom da je bio predsjedavajući Fonda za privatizaciju, ali cijeli tijek istrage, presude i sve pokazalo se da su to bile doista kriminalne radnje nekolicine pojedinaca, pokreti koji su to sam htjela reći kako se stvorila jedna politička klima i možda na tom primjeru možemo vidjeti da zapravo treba nekako hladnim glavama govoriti o toj nekoj odgovornosti, ne za Damira Polančeca, nego sutra za bilo koga, iz bilo koje stranke ko dođe na takvo mjesto. Meni se ponekad čini da tako brzo tražimo neke glave. Neko nije. Dobro, evo, ovdje je riječ o desetljećnom procesu iz kojega nikakve pouke nismo izvukli. Kažem, evo, zajedno i opozicija i vlada su predložile da ne zastarijeva pretvorbeni kriminal. I sad vidimo da je to opet samo sa drugim odjelom. Ista priča. Vi, gospodine Josipović, za ovu ideju ili prijedlog premijerke da Ljubo Jurčić bude na čelu? Jedno je pitanje procedura, ja se tu slažem. Ljubo Jurčić je ugledni stručnjak i ako napravi ono što treba, očuva Podravku i radna mjesta zajedno naravno sa upravom, to će biti dobro. Međutim, vratit ću se na nešto što mi se čini važnim. Sve ovo o čemu pričamo govori o jednoj kulturi neodgovornosti. Svjetska banka je dala podatak da se u Hrvatskoj korupcijom i organiziranim kriminalom, u čemu sredstva koja dolaze iz javnih fondova pa i proračuna znatno sudjeluju, preraspodijeli 12,5 milijardi kuna. Znate li šta bi za hrvatsku ekonomiju značilo i za standard građana i za nova radna mjesta da tih 12,5 milijardi kuna ostane gospodarstvu? Budžet bi bio na nuli, recimo. Budžet bi možda bio na nuli, tako je. Ne bismo imali deficit. Ali dobro, sad smo mi opet otišli... Kod politike i gospodarstva, evo recimo, gospodine Josipović, da vi završite na Pantovčaku kao predsjednik, biste li vi postupili kao naš sadašnji predsjednik, gospodin Mesić, koji recimo Srđan Mladinić dođe k njemu, SMS tvrtka i kaže, predsjedniče pomozite mi, onda kaže naš predsjednik, pa dobro, evo, obrati se Podravci. Dakle, vidimo da ta praksa kod nas
ništa možda nije loše, da pače nekom privredniku treba se i pomoći. Ne znam što je predsjednik Mesić s kim dogovarao, ali ako ja budem u prilici, stvari će izgledati drugačije. Inzistirat ću na odgovornosti, inzistirat ću na transparentnosti. Nedopustivo je da država jest suvlasnik raznih tvrtki, da odgovara za sudbine tisuća ljudi i da se ovako nemarno ponaša prema i tvrtkama i građanima i još k tome isisava se kapital, kupuju se dionice protivno zakonu. I još jedno pitanje. Sasvim sigurno inzistirat ću da se pokaže ugovor kojim je INA promijenila vlasnika. Nedopustivo je u demokratskoj zemlji da se takve stvari ne znaju. Ovo su potpuno dvije različite razine. Da gospodin Čačić ili bilo ko drugi kao pojedinac nešto radio ili nije radio, to je jedna priča. Ali ja govorim o odgovornosti vlasti, onoga ko obnaša vlast i ko mora snositi odgovornost za ono što ima. Ali ima nešto što je puno važnije i puno više i od gospodina Polančeca i od sadašnje vlade što odlučuje kakva će biti budućnost, ovo o čemu vi govorite. Ključno je pitanje, da li će se konačno u ovoj Hrvatskoj uspostaviti pravedan sustav, sustav odgovornosti, sustav u kojem bilo koja politika, kao što to čini nažalost sadašnja, da se neće dogoditi da se brodogradilišta na vrijeme ne restrukturiraju, da se fingiraju natječaj da bi se Europi zamazale oči, da se pusti da propadnu brojne tvrtke, da se vlastitim novcem tvrtke kupuje za privatni račun. Dakle, strahota, neodgovornost, kriminal i korupcija. Hrvatska nema budućnosti, neće biti bolje budućnosti. Ako se ne postavi sustav za budućnost, koji je sustav odgovornosti. I to nije pitanje samo ekonomije, to je pitanje sustava i društvene odgovornosti. Možemo li ovo prevesti na hrvatski jezik? Jednostavni koji bi značio hoće li gospodin Polančec podnijeti ostavku i da li će ga premijerka smijeniti i bez interpelacije i rasprave. Evo ga, riješeno.